Riba, rivi, grize rep. Evo, hvala puno. Ja moram raditi neke TikTok videe za maturu, pa tu recimo kad kažem matura, rezultati za engleskog, ovo ono, ljudi malo prigovaraju na moje R. Može li mi se pomoći? Pa evo, možemo probati da vi izgovorite glas R i da probate osvijestiti gdje vi izgovarate, odnosno gdje tu vibraciju proizvodite. R. R. Čini mi se ovak tu negdje. Znači negdje stražnje. Dakle, naš cilj u terapiji onda bi bio da tu stražnu vibraciju premjestimo prema naprijed. Pa evo, jedan od tih načina je korištenjem špatule. Špatulu logopedi često koriste za namještanje artikulatora, za namještanje jezika. Evo, pa ćemo sad probati. Dakle, probajte namjestiti jezik. Možete lagano otvoriti usta. I namjestiti jezik, evo tu gdje vam dotaknem, znači iza gornjih zubi. Super. I probajte da vam jezik bude što opušteniji, dakle da vam nije napet i da govorite glas T, a dok govorite glas T ja ću vam lagano zavibrirati vrškom jezika pa ćemo vidjeti ko ćemo uspjeti proizvesti glas R. Može? Samo lagano otvorite, samo nema pristup, ok? Može? Aha, jeste čuli malu vibraciju, bila je tr. Odlično, super. Drugi način kako možemo tome pristupiti je da zapravo glas R stavimo u okolinu onih glasova koji se proizvode na sličnom mjestu. Pa recimo možemo u početku početi s vježbama poput trla. Trla. Odlično, drla. Drla. Super, pa onda možemo reći poput trgovina. Trgovina. Odlično, trgovina. Trgovina. Odlično, evo super. To bi bio recimo neki početak logopedske terapije. Postoji jedna od ovih čaša ispod koje je sakriveno jedno iznenađenje, pa vi probajte otvoriti neku od čaša nakon što kažete riječ i provjeriti jel se nalazi nešto ispod nje. Dobro. Praznici. Praznici, super. Praznici. Odlično. Šta? Trava. Prerazno. Truba. Riba, rivi, grize rep.